Pozdrav ljudi, dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Petar, a vi gledate duhovni sadržaj, odnosno da, može se i tako nazvat. Zanimljiv naziv. Uglavnom, za sve vas koji ćete pogledati ovaj video, brzo želim da sada u roku od 3 do 0, dok izbrojem do 0, da se svi podjednom pretplatite na moj kanal, da podržite moj ovaj video i prvenstveno moj kanal velikim lajkom, da upalite zvonce za obavijesti kada da možete pravovremeno biti obaviješteni, da vam izađe obavijest kada objavim neki od narednih videa. A to će upravo biti za 3, 2, 1, 0. Brzo sad. Nadam se da ste se svi pretplatili, da ste svi lajkali i da ćemo barem, da će ovi pregledi početi iz dana u dan raste, evo jer se stvarno trudim koliko god mogu izbacivati neki novi video. Trudit ću se što češće s obzirom na svoje obaveze kao studenta, ali stvarno ću se truditi izbacivati nove videe zato što stvarno želim ono neko znanje, neko svoje mišljenje koje imam, stvarno želim prenijeti na vas mlade, želim vas na neki način informirati, želim napraviti nekakav, ajmo reći, vjersko-duhovni kontent koji će vas zanimati, gdje ću vam pokušati objasniti neke razlike kako muškarci razmišljaju, kako muškarci vide neke stvari od toga kako djevojke vide te stvari i gdje su tu najčešće neke razlozi zašto dolaze do svađa i nekakvog nerazumijevanja i zašto nažalost veze i općenito brakovi pucaju. Pa bih želio da evo neke primjere da shvatite i da probate razmisliti šta biste vi promijenili u tim situacijama, kako biste vi se postavili u toj situaciji, kako biste vi reagirali, i vjerujem da biste sigurno promijenili neke stvari i da biste vidjeli znatno bolje i kvalitetne rezultate. Za početak htio bih vam reći to da sam čitao jednu zanimljivu knjigu koja se zove Prava ljubav, u kojoj je znači objašnjeno, gdje je jedna najpoznatija psihologica proučavala općenito odnose između muškaraca i djevojaka i gdje je se trudila prikazati u toj knjizi detaljne stvari, detaljne primjere kako muškarci vide neke stvari, kako muškarci reagiraju u nekim stvarima, a kako djevojke razmišljaju općenito o tim stvarima i kako muškarci mogu razumjeti ženski mozak i kako mladići mogu razumjeti svoje djevojke, što one žele s time reći i ono što one govore da im nekako bude prihvatljivije. To je pod broj 1. Pod broj 2 želio bih istaknuti da imate jako veliki broj knjižica od velečasnog patera Frkina. Susreti s njim su za mene kao mladića bili dosta zanimljivi, gdje sam sa većinom nekih stvari sam se slagao, ali sa nekim stvarima sam onako zadržavao neko svoje mišljenje i užasno mi je bilo nekako kao za muškarca prihvatiti takve neke stvari, zato što mi muškarci želimo općenito u društvu, u zajednici, želimo kad nas neko vidi sa djevojkom, želimo pokazati svoje neke osjećaje, znači prvenstveno pred njom, a onda i pred drugima, jer želimo na neki način onako to je kod nas muškaraca najčešće tipično i najviše izraženo, radi čega? Zato što mi muškarci sebe nekako više gledamo kroz kao da smo jedni drugima konkurencija, dok to ima i kod djevojaka, ali ne u toliko mjeri kao muškaraca, zato što djevojke prvenstveno
one su prvenstveno, kao i mi muškarci, naravno božja stvorenja koja su, imaju takvu drugačiju građu tijela od našega i gdje one se stvarno trude uz taj neki svoj trud i odricanje, stvarno se žele onako dopasti nama muškarcima i stvarno ono imaju na neki način, Bog ih je tako stvorio da imaju, ajmo reći, nekakvu lijepu građu tijela i da nama, za, muškarcima, zapadne za oko. I zato muškarci su u toj nekakvom, kao nekakvoj areni u kojoj se bore da bi na neki način osvojili tu djevojku koja im se sviđa i da bi nekako našli put do njezinog srca i da bi na neki način oni se pokazali kao najbolji i kao najsposobniji i to je ta neka konkurencija i to je ta neka borba između muškaraca, između mladića, odnosno muškaraca. I zato je onda nama jako bitno ta nekakva emotivna strana, nekakvo držanje za ruke, poljupci, zagrljaj i dodiri, ali sve u nekakvoj, znači, umjerenoj mjeri. I mislim, ne kažem da djevojkama, znači znam da to djevojkama isto daje to na nekakvo značenje, oni to doživljavaju na drugačiji način. Ali želim prvenstveno malo iz početka prikazati onako mušku stranu, onako kako mi muškarci, odnosno mladići to doživljavamo. I događa se najčešće to da onda ako muškarac nije dovoljno sposoban ili ako muškarac se ne pronalazi i ne pronalazi neki bolji ili sposobniji način da osvoji neku djevojku, nego ju osvoji na primjer neki drugi mladić, taj mladić počinje se zatvarati u sebe, počinje biti loša raspoloženja, gleda svijet i općenito na djevojke krivim očima, onda zna se dogoditi da onda zna u društvu onako ili među najboljim prijateljem se zna povjeriti pa reći onako neke stvari kao i generalno, znači generalizirati sve djevojke da su one loše, da ovo, da ono, sve neke negativne komentare. I onda tu on nekako se više, ajmo reći, zatvara u sebe, nekako sve više ponire u tu nekakvu, ajmo reći, kolotečinu. I on na neki način jednostavno izgubi sebe i više se ne zna vratiti iz te nekakve samoće, iz te neke dubine u koju, ajmo reći po navodnicima, rupe, u koju je zapao. I onda kad i naiđe na nekakvu djevojku koja pokazuje nekakav interes prema njemu i kad njih dvoje krenu u vezu, najčešće dolazi do svađe i do nerazumijevanja zato što je on previše dugo otišao i duboko otišao u tu nekakvu negativnu stranu. Otišao je previše u te neke svoje negativne osjećaje i one doživljaje koje je doživio, neka svoja uvjerenja. I sad mu treba jako dugačak period da se on uz tu djevojku polako podiže prema gore, da na nekako se dođe na njezinu, ajmo reći, razinu, na neki njezin rak da se njih dvoje mogu razumjeti. I tu bi isključivo naglasio djevojkama, ako primijetite i vidite recimo da vam mladić govori i da puno pričate o svemu i zašto pater naglašava te duge nježne razgovore bez ikakvih dodira, bez svega. Zato što se onda sve svodi na taj fizički kontakt, a onda djevojka kada nema toga i mladić kada nema toga, ja znam da je to užasno teško i da ima jako puno primjera u tim njegovim knjižicama gdje jako veliki broj parova pokušao tako živjeti i stvarno su prepoznali blagoslov općenito u vezi i stvarno to podržavam i ja se stvarno isto trudim ovoga koliko god moguće raditi po tome, raditi po tim smjernicama koje je on dao, ali mogu vam reći da je stvarno teško i ali šta je stvar? Stvar je u tome da najbitnije, ako evo moj savjet vam je, evo ja se stvarno trudim
sa svojom záručnicom živjeti na takav način i hodati na taj način. Ali najveći problem je u tome što je pater rekao da, da tako recimo vrsta hodanja može biti, čini mi se, nekih 6 mjeseci, karikiram, znači tu negdje ajmo reći pola godine ili nekih par mjeseci, nisam sad točno siguran o tom rasponu, to možete svakako provjeriti na, mislim na Infamilia Day i općenito na, na takvim, na tim, na Laudatu, gdje je jako puno mladih bračnih parova svjedoči koji su možda recimo, ne znam, par godina u braku, ne znam, 3-4 godine u braku, možda ni toliko, već imaju ne znam koliko djece, i koji govore taj njihov proces, kako su oni hodali, kako je to za njih bilo teško i tako dalje, i kako su stvari oni uspjeli na taj način hodati. Ali evo, ja se stvarno trudim, znači da, da to bude, ali eto, nažalost, kad su neke takve prigode, ne znam, rođendan ili ne znam, imendan ili ovako ti neki, ajmo reći pod navodnicima, posebni dan ili ne znam, nova godina i općenito ovako kad se dugo vremena ne vidimo radi svojih ono studentskih obaveza i ispita, učenja i svega, i kad ono stvarno se nakon tolikog vremena vidimo, jednostavno nekad se to zna dogoditi ovisno o situaciji, ali se trudimo da to ne bude ono stalno niti na nekakva isprika i da se to ponavlja stalno, ali nekad stvarno kad je osobi se nakupi neke negativne energije i kad se može kao prvenstveno svoje prijateljici, svojoj curi i svoje zaručnici na neki način povjeriti i pojaditi joj se i izreći sve ono što on osjeća u sebi, što je nama muškima to onako malo čudno i onako, onako nepojmljivo da mi kao muškarci pričamo o nekim svojim osjećajima, što bi iskreno trebali. A na neki način dogodi se to da se, ajmo reći, na neki način prekrši to obećanje da nećemo tako živjeti, to sve skupa, ono da neće biti toga, ali na neki način kad to nam opet daje nekakvu snagu i motivaciju da ćemo stvarno uspjeti i stvarno ćemo se ono koliko god budemo htjeli, ono koliko god budemo mogli, ćemo se truditi da stvarno to tako bude. Ali baš iskreno, za, znači, prije samog sklapanja braka, vjenčanja i svega toga ostaloga, ćemo se stvarno truditi ono, znači ustrajno da toga ne bude i da stvarno taj period, znači kao pripremu do vjenčanja, baš stvarno ne bude nikakvih takvih nekih nježnosti, jer jer bi to bilo užasno teško i ne znam kako bi to moglo funkcionirati, ali ovaj, evo, uglavnom to je ono neke najbitnije stvari koje sam vam želio reći. Uglavnom trudit ću se da kontent bude zanimljiv, da vide i budu onako nekim granicama, nekim otprilike do neke određene minute, da pokušam iznijeti onu najveću bit. Trudit ću se što češće izbacivati video, sad ću možda kroz ovo vrijeme malo češće snimati, čak ću možda imati priliku malo otići negdje, ovoga, malo nešto obaviti, možda otići ili do Ivanića ili negdje, uglavnom to ću još vidjeti s mamom, imamo neke planove što bi morali napraviti, pa ću probati vidjeti ovoga da stvarno ovaj, pokušam nekako snimiti i taj dio, i ono dok sam u autu, dok vozim, i da imate onako taj da imate i taj neki kratki video, tako da uglavnom obavezno me podržite s lajkom, pretplatite se na moj kanal, upalite zvonce za obavijesti, a mi se vidimo i čujemo u sljedećem videu. Pozdrav! Još su dolani moje noći, moji dani bili kaj karte razbacani. Na niza pute i minute, žene puste, a
desila se onda ti. Sad si lipota, sad si ljubav mog života, lice sreće, prvo, drugo, treće. Kad se ljubav dogodi i kad život pogodi, tu sam ja i tu si ti. Ako te pitaju moja ljubavi, jel na lipo reci je, imamo na svitu sve. Ako me pitaju moja ljubavi, jel mi fali život od prije, reću nije ga ni bilo bez tebe. Sad si ljubav mog života, lice sreće, prvo, drugo, treće. Kad se ljubav dogodi i kad život pogodi, tu sam ja i tu si ti. Ako te pitaju moja ljubavi, jel na lipo reci je, imamo na svitu sve. Reću nije ga ni bilo bez tebe. Bez tebe. Ako te pitaju moja ljubavi, jel nam li porecije, sve. Ako me pitaju moja ljubavi, jel mi fali život od prije, reću nije ga ni bilo bez tebe. Ma nije ga ni bilo bez tebe. Da se volit znamo.